svej ljepote ovog svijeta. Zbog tebe su sunca sjala, zbog tebe su bila ljeta. Zbog tebe sam još i sada zarobljena od ljepota, jer nam svaku moju ljubav dala si mi svog života. Dobro večer, Tomislave. Dobro večer. Sjajni ste, no, vjerujem... Hvala vam lijepa. Molim. Vjerujem da vam nije bila namjera prevariti sve nas i predstaviti se kao Tereza, makar ste izvrsno ovo imitirali, svaka čast. Hvala lijepo. Pa samo je dovoljno reći da je jedna jedina Tereza Kesovija. Poštovanje, dobro večer. Dobro večer. Kakav je bio Tomislav? Super je bio. Pa evo, po reakciji publike može se reći da je zaista bio, da ne? Jedino je treba malo modernizirati frizuru. Samo bojela da u jednom trenutku mu perika ne padne z glave, kako se razmahao jako. No dobro, Tereza će nam ipak ovdje punim srcem i glasom nešto otpjevati. Hoću, ali željela bih svakako naglasiti da je za klavirom Branko Bulić ili Bula. Dugo s njim sam radila, dugo nisam i sad smo opet malo zajedno. I to u pjesmi u ovom čudu od mržnje i rata i svega skupa. Ja bih ipak otpjevala rado pjesmu Ljubav je najljepši poklon tvoj.